i Andersona. Matulina je zadužen za čuvanje Rebića. Savić za Nila. Nil točno srte slobe još pola. Savić, ponovno čini mi se ista akcija, ponovno na Nila. Na trenutke uspavani napadi, ali tek smo krenuli. Blatančić gubi za Črnjevića, Črnjević za Tomića, Tomić za Savića. Savić na trici, promašit će Savić, ali će uhvatiti Črnjević. Ponovno Savić ima priliku, Savić će promašiti. Torke na teren, 5 minuta je prošlo, izgubit će loptu Matulina, uzeo mu je Matulina. Vučić, Nazor na trici, sjajan je na šutu, ima Nazor, neće zabiti. A lopta će sa minuta igre, utakmica na mali broj poena, Savić se diže, zabija Savić. 32 je na semaforu, Anderson ispod koša, Anderson za Marčinkovića, Marčinković na trici, promašta. Za Blatančića. 1-1, Blatančić, Črnjević, Blatančić, sjajno Blatančić, ali ipak Sikirić, na njemu je Jukić, Nil, Rebić, Savić pod košem. Savić ima 100% učinak sa igrača s brojem 14, Luka Cvitanovića. Promaši poluvrijeme. Savić nikome iza leđa. Rezultat zapravo sjajan s obzirom na prikazano njihove momčadi. Savić na trici odmah. Anderson gubi novu loptu. Savić, Matulina. Tomić za Črnjevića, Črnjević za Savića. Savić odmah se diže na tricu prema sredini ljestvice. Savić na trici. Puno bolje i organiziranije djeluju gosti. Naravno da se svašta još tu može desiti. Tulina za Bobana. Boban mora šutirati preko ruke. Josip Boban. 10-1. Ponovno Cinac. Savić na trici. Savić je zabiti s druge strane. I onda Zabok ode na 8 ili 10. Matulina će dobiti blokadu. Udvojen Črnjević. Savić i zaključit će ovaj susret s 11 koševa na svom kontu. Savić na trici, Savić. Emil Savić dojam je, zabio je svoju 28. tricu večeras. Nil Jalok, Nil ispod koša. Sigurno možemo zaključiti kako je Zabok ovdje došao do pobjede Alkaru.